Evo šta ti niko nije objasnio o porođaju. Koregulacija je naš prvi jezik i potreba. Još od dana kad smo se rodile učile smo da se smirimo tako što nas je druga osoba držala, disala s nama i svojim tijelom govorila sigurna si. Kad se beba uplaši, ona ne zna sama da se smiri. Ona posuđuje mamin nervni sistem. Mamin mir postaje bebin mir. Tako beba uči kako izgleda sigurnost. Ali ako toga nije bilo dovoljno, ako smo odrasli uz roditelje koji nisu znali da nas umire, naš nervni sistem nikada nije naučio da se smiri sam. I onda, kad dođe porođaj, tijelo reaguje istim onim obrascima iz djetinjstva. Strah, zgrčenost, zadržan dah, puls koji skače, tijelo se brani umjesto da se otvara. Tokom mog programa pripreme za porođaj dobijaš 8 susreta gdje vježbamo tvoj nervni sistem da iz mjesta velike preplavljenosti dođe u mjesto mira. Zatim video lekcije vezane za porođaj kako bi svoj porođaj dočekala iz mjesta sigurnosti, a ne straha. Napiši u komentaru riječ tijelo i šaljem sve detalje.